V ovom zadatku imamo jednadžbu 3x y na kvadrat y crtica plus y na treću jednako x na kvadrat. I sada u vježbama ćete vidjeti poslije procedura kako se ta jednadžba rješava. Riješit ćemo poslije tako. No ono što ovdje možemo vidjeti da ova jednadžba zapravo onako kako je napisana se rješava vrlo jednostavno. Ako pogledate s lijeve strane tu jednadžbu piše 3xy kvadrat y crtica plus y na treću. A to vam je zapravo x, y na treću sve derivirano. Jer ako to derivirate, dobit ćete y na treću plus x puta 3y na kvadrat y crtica. Što to znači? To znači da ovu jednadžbu, lijevu stranu te jednadžbe možemo napisati kao xy na treću derivirano jednako x na kvadrat. I ono što sad možemo napraviti, možemo sve integrirati. Ako sve integriramo, dobijemo xy na treću je x na treću kroz 3 plus nekakva konstanta c. Podijelimo sve sa x i imamo y na treću je x na kvadrat kroz 3 plus c kroz x. I vidjet ćete da je to ono do čega ćemo doći procedurom rješavajući ovu jednadžbu na onako kako je zamišljeno da se ona rješava. Dakle, zapravo kad sam rekao zamišljeno, ne postoji zamišljeno. Stvari se rješavaju onako kako ih najbolje znate i možete riješiti i to što se nešto može riješiti na brzinu, to ne znači da je to krivo, nego samo ste možda vidjeli nešto što neko drugi nije vidio, pa zato vam preporučam da inače gledate što piše u tim jednadžbama, jer ponekad je to složeno tako da se vrlo jednostavno da riješiti, ali ako uđete u nekakve procedure koje vas sigurno vode do cilja, jer su tako su izvedene, ali su dugotrajne i u sebi skrivaju jako puno mjesta gdje se može pogriješiti, gdje se može napraviti nekakva kriva odluka ili krivi korak. Prema tome, gledajte jednadžbe koje rješavajte, to vam je svakako moja preporuka. Ono što kažu, to je da ako ovu jednadžbu podijelimo sa 3, znači napisat ću je ponovo, 3xy na kvadrat y crtica plus y na treću jednako x na kvadrat. Ako to podijelimo sa 3xy na kvadrat, dobit ćemo jednadžbu y crtica plus 1 kroz 3xy je jednako 1 kroz 3xy na minus drugu. I piše u skriptu da se ova jednadžba zove Bernoullijeva. Pa ajde, nek se zove Bernoullijeva za alfa jednako minus 2. Taj alfa je ono što određuje substituciju, jer se ove jednadžbe rješavaju substitucijom. Substitucija, i to je substitucija z je y na 1 minus alfa, što je u našem slučaju y na treću. Čemu je jednak z crtica, to jest y crtica, on treba gore, ali do njega ćemo doći tako što računamo i z crtica. Dakle, z crtica je 3y na kvadrat puta y crtica. Dobro, idemo to vratiti natrag u našu jednadžbu. Naša početna jednadžba je oblika x puta 3y na kvadrat y crtica, i gledajte, to je baš jednako z crtica, plus y na treću, što je baš jednako z, jednako x na kvadrat. Ako to sad sve substituiramo, imamo jednadžbu x puta z crtica plus z je jednako x na kvadrat. I to je sada linearna, obična diferencijalna jednadžba prvog reda. Nema konstantne koeficijente. I nehomogena je, jer ima desnu stranu. Pa idemo to rješavati onako kako se rješavaju linearne ODJ prvog reda. Dakle, prvo rješavamo homogeni dio. Znači, jedan homogeni dio. Ovo je procedura koju je dobro znati, naravno, o čemu trebati kasnije. A početni način rješavanja imate kao lijepu provjeru. Znači, imamo x puta z crtica plus z jednako nula. Ovo je sad tipična jednadžba, tipična separabilna jednadžba, znači napisat ćemo je kao x z crtica je minus z ili z crtica kroz z je minus 1 kroz x. I to je sada kako se rješavaju separabilne jednadžbe, dakle dz po z je minus dx po x, što daje rješenje ln z je minus ln x plus c. Kao i uvijek, pisat ćemo c samo za jednu konstantu, pa to možemo napisati kao ln 1 kroz modul x plus ln c
pa je to onda ln c kroz x. To jest z je c kroz x. Znam da vas možda muči to što ovi moduli nestaju i to što konstante se mijenjaju, a uvijek se koristi ista oznaka, naviknut ćete se na to, to je sasvim normalno, zato što ta konstanta će pomoći oko toga kakav je predznak našeg x-a i omogućit će nam da zapravo to ima smisla. Jednako kao što nije bitno da li je to c1, c2, c3, c7, d, e, f, zato što uvijek na kraju kad zapravo formiramo naše rješenje imat ćemo tu jednu konstantu unutra i na kraju ćemo određivati nju, a ove sve u međukoraku više zapravo nisu bitne i to je razlog zašto uvijek pišemo c cijelo vrijeme. Nehomogeni dio, dakle partikularno rješenje tako zvano, postoji puno načina kako to možemo riješiti, ali varijacija konstante je jedan od uspješnijih. Varijacija konstante. Znači, pretpostavimo da naš c, c od x. Dakle, z je c od x kroz x. Deriviramo i uvrstimo u našu jednadžbu. To znači da je z crtica jednako c crtica puta x minus c kroz x na kvadrat. I s tim uđemo u jednadžbu. X puta c crtica x minus c kroz x na kvadrat plus z, z je c kroz x, to je x na kvadrat. Sad x i x na kvadrat se mogu skratiti, onda imamo ovaj minus c kroz x i plus c kroz x, to dvoje se reducira, i ono što nam ostane je c crtica x kroz x je jednako x na kvadrat, ili c crtica x na kvadrat. Okay. To sad samo integriramo, dakle c od x postane x na treću kroz 3 plus neka nova konstanta d. I s time samo uđemo u naše rješenje. Z je c od x kroz x. To je x na treću kroz 3 plus d i sve kroz x. To jest x na kvadrat kroz 3 plus d kroz x. A z je bio y na treću. I nadam se da vas to podsjeća na rješenje koje smo dobili na početku. Jer ako se sjetite skroz gore, dakle, y na treću je x kvadrat kroz 3 plus cx, a to je upravo ovo što smo dobili dolje.